Dragi gledatelji, dobro vam jutro i dobrodošli u još jednu emisiju Pretežno vedro. Petak je, zajedno smo proveli cijeli tjedan, a ne vidim razloga da zajedno ne provedemo i ovaj dan pred nama. Na početku emisije, kao što ste već navikli, pogledat ćemo kako nas vrijeme očekuje u nastavku dana. Mi smo se ovdje sklonili u kazalište Marina Držića, malo smo se prepali kiše. Imamo li opravdan razlog za tu bojazan? Pogledajmo u nastavku emisije, slijedi vremenska prognoza. Danas umjereno do pretežno oblačno, mjestimice s kišom. Puhat će umjereno poslijepodne na otvorenom moru srednjeg dijela i jako jugoistočni vjetar. Najniža temperatura zraka između 14 i 16, a najviša dnevna većinom od 18 do 20 stupnjeva Celzijevih. Zbog atmosferskih nestabilnosti iznad naših krajeva, biometeorološke prilike će biti razmjerno nepovoljne na području većeg dijela zemlje. Kod meteoropata se nakon slabijeg sna mogu javiti glavobolja i slabija koncentracija. Pojačane tegobe i bolove na mjestima ranijih ozljeda mogu osjećati i reumatičari te ostali kronični bolesnici. Najslabije izražen nepovoljan utjecaj vremena očekuje se u istočnim i južnim krajevima zemlje. Lijep vam pozdrav još jednom, dragi naši gledatelji, u emisiji Pretežno vedro. U nastavku emisije pričat ćemo o obnovi pročelja Luže. Ovdje će nam se pridružiti Martina Nadoveza iz Zavoda za obnovu Dubrovnika. Nakon toga otvorit ćemo i još jednu festivalsku sezonu, odnosno razgovarat ćemo o skorašnjem otvaranju Midsummer Scene festivala koji počinje na prvi dan ljeta. I za sam kraj emisije razgovarat ćemo o oporuci Ivone Šimunović, akademske slikarice i izložbe postavljene u sponziju o kojoj bruji cijeli grad. Naravno, upoznat ćemo vas i što vas sve očekuje tijekom filmskog vikenda na Libertas televiziji. No prije svega što sam nabrojala, vrijeme je za našu rubriku, za našeg Zrinka, koji će i ovaj put za vas pripremiti set vježbi, a kako biste vi bili spremni za sezonu kupanja i plažu koja uskoro počinje. Ostanite s nama. Dobar dan i dobrodošli u evo završni tjedan Fit by Zrinko, peti dan, petak, najteži dan, svi čekamo jedva da završi pa da možemo otići na naš zasluženi odmor, zasluženi vikend. Nadam se da vam ovaj dan brzo će proći i da ćete što prije dočekati vaš odmor. Evo, za danas smo vam pripremili vježbice za stomak, kako vi to zovete, trbušne mišiće. Mi to treneri malo drukčije zovemo, to će biti snaga našeg kora. Pa evo, predlažem da krenemo s prvim vježbicom. To će biti obični trbušni mišić, obični trbušnjaci. Samo stavljamo dlanove na kvadricepse i lagano klizimo prema gore. Zategnite trbušni zid. Tri, dva, jedan, dobar. Druga vježba bit će diranje peta. Pozicioniramo se i radimo sa bočnom stranom. Desna ruka dira desnu petu, lijeva ruka lijevu petu. Fokus je na vanjskoj strani trbušnih mišića, bočni. Ako ne lako, udaljite pete, pa ćete osjetiti malo veće zatezanje. Kome je prvi put da radi ovu vježbicu,
bit će ugodna bob. Dobar. Sad ćemo napraviti visoke trbušne. Dignemo noge prema gore i idemo rukama prema prstima. Odlijepimo lopatice i dignemo se, zalijepimo. 10. Tri, dva, jedan, dobar. Prezanja vježba bit će dizanje nogu. Pozicionirajmo ruke ispod vaše stražnice i dižemo noge do 90 stupnjeva. Spuštamo ih malo iznad poda. Noge ne diraju pod. Deset sekundi. Tri, dva, jedan, dobar. I zadnja vježba bit će nam dizanje trupa. Noge su zabetonirane čvrsto. Samo podižemo trup i idemo prema gore. Ako imate neki predmet, možete ga uzeti i ruke iznad, idu iznad glave. Stisnite stomak, dišite. Tri, dva, jedan, dobar. Eto ga, dragi moji, završili smo još jedan trening, peti ovaj tjedan. Svakako, nadam se da ste uživali, da ste vježbali s nama. Ostanite opet uz nas. Sljedeći tjedan vam pripremamo nove treninge, nove izazove. Do tad, lijepi pozdrav i doviđenja. Dragi gledatelji, dalje smo zajedno u emisiji Pretežno vedro. Ovog tjedna Zavod za obnovu započeo je sa obnovom pročelja zgrade Luže. Više o svemu reći će nam naša gošća. S nama je ovdje u kazalištu Marina Držića, Martina Nadoveza. Dobro nam došli. Dobar dan. Evo, ovaj tjedan počelo se s radovima tu u našem susjedstvu. Tako je, počelo se na zgradi glavne strože. Radi se portal, znači radi se konzervatorsko-restauratorski radovi portala. Oni obuhvaćaju, znači, portal koji se sastoji od lučnog oblika i, znači, stupova koji su sa strane. Što će se raditi u narednim danima? Pa evo, u narednim danima će, znači, uglavnom će se čistiti sve površine, tretirat će se biološkom patinom, čistit će se površine koje su zahvaćene crnom korom, slipljivat će se nekakvi dijelovi manji koji su odlomljeni, a oni veći će se tašelirati kamenom. Imamo i nekakve manje popravke u popločenju i to je otprilike to. Koliko će koštati obnova? Obnova će koštati oko 170, nešto manje od 173 tisuće kuna sa PDV-om. Moram naglasiti da su to sredstva koja je Zavod osigurao iz vlastitih, znači, prihoda. To su sredstva od povrata uloženog, znači nisu sredstva iz gradskog proračuna. Započelo se ovaj tjedan, do kada bi radovi trebali biti gotovi? Pa, radovi će trajati do 15.6. otprilike, možda će biti malo prije gotovi, kako nam izvođač i najavio da će vjerojatno biti malo prije gotov po nekakvom planu, tako da, evo, do 15.6. je skela tu i poslije toga će zablistati portal. Kada se posljednji put obnavljala Luža? Pa, mi smo već, Zavod je već 2017. imao intervenciju, ali to je bila ono hitnija intervencija, radila se konstruktivna sanacija nekakvih elemenata koji su prijetili da će pasti i radio se top koji je u kamenu klesan poviše. U kakvom je stanju zapravo cijela zgrada? Znamo da je to zgrada glavne straže. Tako je, pa Zavod već planira i raditi obnovu krovišta zgrade, tako da, evo, sve ovisi o nekakvom osiguranju sredstava za isto.
Dakle, kao što sam rekla, to je bila glavna zgrada straže. Dakle, čiji je stan tu bio? Tu je bio stan admirala u 15. stoljeću i nalazi se na vrlo važnom urbanističkom punktu, znači između vijećnice, između gradskog zvonika, tako da ono, na bitnom je i frekventnom mjestu. Dakle, Luža će nam, kao što ste rekli, ponovno zasjeti svojim punim sjajom taman pred sezonu koja je, nadamo se, pred nama bolja nego što su bile prethodne dvije. Mm-hmm. Dakle, u zavodu pune ruke posla imate. Pa imamo, evo, koliko uspijevamo, kažem, uvijek je problem osiguravanja sredstava. Koliko uspijevamo osigurati sredstava, toliko i uspijevamo napraviti. Evo, počelo se ovaj tjedan i naši sugrađani su sigurno primijetili da se radi. Kažete, evo, i prije zadanog roka, 15. lipnja, sve bi moglo biti gotovo. Trebalo bi biti gotovo, tako je. Tako je, naravno, vrijeme je... Vrijeme nam isto utječe na to, ovisi koliko će biti kišnih dana, ali... Nadamo se da će biti sve kako treba. Koliko su zahtjevni svi ti radovi? Pa ovo su nekakve možda manje intervencije naspram onoga što je zavod naučio raditi. Ono, glavna nekakva djelatnost zavoda je seizmička sanacija, to su ono vrlo zahtjevni i komplicirani radovi. Ovo su nekakve manje intervencije, ali naravno svemu se treba posvetiti ovo puno. Evo, tlo nam podrhtava proteklih dana. Uh-huh. Dakle, zavod je tu osnovan od onog potresa od 1979. godine. U kakvom su stanju zapravo kuće ovdje u povijesnoj jezgri? Pa evo, mislim, svakako treba raditi na tome. Ima dosta još blokova zgrada koji nisu obnovljeni. Nekakav prioritet su zgrade na Stradun. Ovaj južni dio je već dosta obnovljen, sad nam predstoji obnoviti i sjeverni dio, tu smo već obnovili nekoliko blokova, a seizmički ih sanirali, ali ovim tempom onako malo sporije to ide, jer s obzirom na sredstva i s obzirom i na prethodnu situaciju s koronom, dosta smo bili ograničeni sa tim, tako da evo, sad nam je trebalo nekakvih dvije godine, u dvije godine smo u biti samo jedan blok uspjeli obnoviti. Ima dosta još posla, puno. U kakvom su stanju zapravo zgrade u cijelom Dubrovniku? Dakle, naravno, i ovisi na kojem mjestu su izgrađene, na kakvoj vrsti tla. Pa tako je. Pa evo, kao što sam rekla, nekakav najveći rizik od potresa su zgrade u Stradun, jer je to na rasrcitom tlu. Ove zgrade koje se nalaze više prema Pelinama i prema Svetoj Mariji, one se nalaze na stjenovitom tlu i tu je manji nekakav rizik, tako da evo, prioritet jest Stradun i zgrade u Stradun. Eto, puno vam hvala što ste danas došli u našu emisiju Pretežno vedro, i nadamo se da ćemo uskoro svi zajedno uživati u novom ruhu Luže. Hvala vama. Dragi naši gledatelji, naravno, pozvat ćemo vas da i dalje ostanete uz naš program. Uvijek vrijedi ona stara preporuka, ukoliko još niste, da skinete našu besplatnu mobilnu aplikaciju LTV to go, pa tako u ovim danima pred nama uvijek možete pratiti naš program gdje god se nalazili. U nastavku emisije pridružit će nam se Darija Mikulandra Žanetić, koja će govoriti o Midsummer Scene festivalu. Njegova krilatica je bila to be or not to be. Ove godine preimenovana je u To Be or To Be. Dakle, održat će se, ostanite svakako uz naš program. I dalje smo zajedno u emisiji Pretežno vedro. A sada je vrijeme da doznate što vas večeras očekuje u filmskoj večeri na Libertas televiziji. Ja ću vam samo reći da se počinje od 22:30. Ostatak zna kolega Robert Žarak. I ovaj petak čeka vas filmska večer na Libertas televiziji. Ovaj put predstavljamo vam film 28K. London 2012. Dok se gradski East End priprema za olimpijske igre, tinejdžer je ustrijeljen pred noćnim klubom. Kada je brata uhite zbog ubojstva, stilistica Diva Jani vraća se kući iz Pariza kako bi stražila i ubrzo otkrila mnogo dublju urotu. Dok razgrče slojeve, Diva otkriva mračno podzemlje korumpiranog grada i krug prijatelja koji nisu ono što se čine. Suočeni s time da budu razotkriveni i upropašteni, moćni urotnici obruše se na nju te prisiljena riskirati sve da spasi brata. Svakako ne propustite ovaj uzbudljiv thriller u petak u 22:30 na Libertas televiziji.
I kao što smo već najavili, pred nama je novo izdanje Midsummer Sin Festivala koje će se od 21. lipnja pa sve do 5. srpnja održavati na Lovrijencu. Više o svemu reći će nam naše današnje gošće. Pozdravit ćemo Jelenu Maržić, dobro nam došla. Dobro jutro i dobro jutro svim vašim gledateljima. I Dariju Mikulandru Žanetić. Darija, dobrodošla. Hvala lijepa na pozivu i pozdrav svim gledateljima. Evo, to be or to be ove godine, vraća nam se Midsummer Sin Festival, onako u onom punom sjaju, rekla bih. Evo, osma sezona, a deveta godina. Nažalost smo jednu sezonu preskočili radi lockdowna, ali to be or not to be je uzrečica iz Hamleta koju svi dobro znaju. Mi smo ove godine odlučili prekrižiti ono not, znači da ostane to be or to be. U ovo izazovno vrijeme, rat, pandemiju i sve ostalo, najbitnije je u stvari živjeti i dalje, i mi želimo živjeti i kazalište, tako da je to naša poruka svima i to nam je glavni moto ovogodišnje sezone. Jedini je ovo festival u Hrvatskoj, ako se u međuvremenu nešto nije promijenilo, koliko ja znam, što nas sve očekuje? Pa, prije svega... Oprosti, festival na engleskom. Da, dobro. Ja bih čak dodala da je to jedini festival na engleskom jeziku u jugoistočnoj Europi. I očekuje nas ove godine, kao što vidite, Romeo i Julija. Odlučili smo je ponoviti, jer našu najglasovitiju, najljepšu ljubavnu priču Šekspira donosimo ponovno na Lovrijenac. Održat će se 14 dana, 14 izvedbi ćemo imati na Lovrijencu. S obzirom da smo imali jako, jako dobre kritike i podršku publike, a nismo je dovoljno izigrali 2019. godine, odlučili smo je ponoviti i ponovno se vratiti nakon dvije godine na naš Lovrijenac, na našu pozornicu, jer mislimo da je to jedna od najljepših pozornica na svijetu za Šekspira. Onda imamo Poor Player, kojeg smo premijeru imali prošle godine. Poor Player je predstava monodrama, međutim naš Filip Krenus i Sean Aita su napisali taj tekst koji se upravo veziva za, odnosno poveznica Dubrovnika i Londona u vrijeme pandemije, i evo pozivamo ovim putem da svi koji nisu imali prilike vidjeti je prošle godine u kazalištu da nam dođu ove godine. Puno elemenata ima Dubrovnika i svega onoga što se događalo u prošlosti. Onda imamo jedan koncert koji smo najavili prošle godine, dosta onako stidljivo, ali evo sad možemo najaviti našeg Vicka Drogojevića i Klapu Kaše, koji su uglazbili najljepše Šekspirove sonete na jedan mediteranski džir, i veselimo se, to će biti jedna svjetska praizvedba. Kada očekujemo taj koncert, Darija? Pa, koncert će biti krajem festivala, znači Vicko Dragojević kao autor tih Šekspirovih soneta radi dugo na ovome. Njemu su se jako svidjele naše predstave na Lovrijencu i ta melodioznost Šekspirovog autohtonog jezika. I kad je on čuo kako to arhaično zvuči i kako je to lijepo, zaista neko ko ima uho za uglazbljivanje i autorstva, Vicko je odmah palo na pamet da bi mogao uglazbiti Šekspirove sonete. Radio je dugo na tome. Klapa Kaše stvarno to dugo i marljivo vježba, punih, ja mislim, skoro godinu dana, i čekaju u stvari naš festival da bi napravili svjetsku praizvedbu. Ne samo oni, bit će tu i gudači Dubrovačkog simfonijskog orkestra, bit će tu i priče od našeg Filipa Krenusa, sve ćemo to upakirati u jednu lijepu dramsku i glazbenu priču, jedno putovanje, i mislim da je to jedan program koji može dostojno predstavljati Hrvatsku na bilo kojoj svjetskoj pozornici. Dakle, imamo klapsko pjevanje koje je zaštićeno UNESCO-om, imamo našeg autora Vicka Dragojevića, opet imamo Šekspirove sonete koje cijela planeta zna. Znači, uspjeh je zagarantiran i jako smo sretni što u stvari naš festival će biti zatvoren ove godine s takvim jednim koncertom. I ja predviđam Klapi Kaše s ovim zaista izniman svjetski uspjeh. Evo, mi se priključujemo tim željama, doista zvuči sjajno, i ono što je najljepše, vraćate se na mjesto zločina, vraćate se na Lovrijenac. Pa da, jako, jako smo sretni, jer zadnje dvije godine, u stvari smo preskočili 2020. godinu zbog pandemije kao i svi, bilo nam jako teško. Prošle godine smo i zbog financija i nemogućnosti da otvorimo taj Lovrijenac,
isključivo iz financijskih razloga došli u kazalište i naše kazalište Marina Držića nam je bio domaćin, otvorio nam svoja vrata i uspjeli smo tu 2021. godinu prebroditi, ali smo isto tako imali jedan jako lijep i zanimljiv program. Bez obzira što smo bili u kazalištu i nismo bili u stvari ni u našem terminu, bili smo krajem 8. početak 9. Tako da smo se snalazili, evo, 2021. 2022. dolazimo na Lovrjenac i vraćamo se u svoj dom, u stvari. Tako kao, sve sretno. Kao i svaka godina, i ova je, mislim, uvijek je financijski teška, uvijek nam je kao da smo na početku. Mi smo zaista zahvalni od srca turističkoj zajednici grada Dubrovnika koja je od početka uz nas, koja nam dava financijsku potporu kao i grad Dubrovnik. Međutim, ova godina je teška što se tiče ostalih sponzora. Znamo da su bile dvije godine pandemije, da mnoge tvrtke nisu radile, sada je rat u Ukrajini, mnogima je ograničen izvoz, uvoz, dakle pate velike i korporacije koje bi nekad znale pomoć, tako da evo nekako svake godine kao da smo na početku. Uvijek je teško, uvijek nam fali još dodatno novaca da bi bili bolji, veći, uspješniji, da bi mogli proširiti još nešto, dovesti još nekakve gostuće predstave, ali mi smo izuzetno zahvalne što imamo svoju produkciju. Dakle, Romeo i Julija je naša produkcija koja je trebala putovati u Neuss, gdje je Shakespeareov glob u Njemačkoj. To je veliki festival koji postoji 30 godina, koji okuplja najbolje predstave iz Europe na engleskom jeziku. Međutim, i Neuss je bio radi pandemije dvije godine otkazan, ali to nam je bio u stvari razlog da ponovimo ovu predstavu jer smo znali da je dobra. Ako se tako svidjela ljudima koji rade 30 godina najljepša Shakespeareova djela, onda smo sigurni da će i naša publika koja i ove godine dođe u grad biti sretna s ovim izborom. Evo, baš sad dok pričaš, Darija, sam se sjetila te 2019. bili ste nam u našem programu, najavljivali smo predstavu Romeo i Julija, nitko nije mogao niti predviđati što nas očekuje u naredne dvije godine. No međutim, ono što je doista divno što se tiče Midsummer Scene festivala, a to je ta zapravo ideja da naša publika, naši gosti, turisti koji dolaze u grad imaju priliku gledati predstave na engleskom jeziku u tom čarobnom ambijentu. Međutim, te predstave i za nas domaće uvijek su nešto novo. Imamo priliku zapravo vidjeti i strane glumce, engleske glumce, imamo priliku čuti taj jezik. Tako, Ines, evo, ja bih još rekla da, obzirom da ovo je 750 godina Dubrovačkog statuta, mi smo se isto htjeli nadovezati na tu priču. Imamo u planu napraviti još jedan koncert jedne pijanistice, Antonije Pacek, inače žena koja živi u Beču, ali je porijeklom Hrvatica, izdala je nekoliko albuma, ima predivnu glazbu, a s tim njenim konceptom povezati 750 godina Dubrovačkog statuta, jednu priču na više jezika, tako da evo, i to bi trebao biti dio našeg programa, ali kažem, malo smo i ove godine u stisci s tim budžetom, nadamo se da ćemo sve ovo ispuniti, jer trebamo trajati od prvog dana ljeta, kako mi Midsummer je u stvari 21.6. do 5.7. i vjerujemo da ćemo trajati sve te dane, da će gosti biti presretni, da naravno, kao što si rekla, svi naši su nam dobro došli uvijek, da dođe, da podržu, da nauče nešto novo, da čuju nekakve druge jezike, da vide nekakve druge glumce i drugu režiju. Vi ste najbolja moguća zapravo uvertira u ljeto pred nama, bogato ljeto pred nama, pred otvaranje ljetnih igara. Zapravo vi ste ti koji otvarate cijelu ovu sezonu. Pa da, zaista, to nas nekako i obavezuje i teško nam je uvijek nekako izaći prvi, ali nas i raduje i to je jedan veliki entuzijazam i uzbuđenje pred taj Lovrjenac. Jako puno posla prethodi tom izlasku, jeli, kad sve krene, onda nekako krene jer je sve spremno, ali mjesec dana prije mi zaista ne spavamo, evo, pripremamo se skupa, ali onda to oduševljenje publike, dosta turista koji nam dođu gore, evo Darija i ja smo prisutne svako večer, svakoga dočekamo po na osobu na ulasku u ovaj Lovrjenac i onda čujemo to njihovo oduševljenje, kako kaže, ovo nam je highlight ono našeg putovanja. Uđu tu, jeli, tvrđavu, prvo taj doživljaj, onda kad dožive, jeli, jednu takvu priču unutar države, unutar te tvrđave,
zaista ostanu oduševljeni. Evo, mi se samo nadamo, nemojte nam govoriti break a leg, dakle možemo ponoviti tu 2019. i taj Romeo i Julija, dakle na premijeri kada nam je Lady Capulet, majka od Julije, baš na pola premijere slomila gležanj, kada smo morali zaustaviti predstavu, dovesti hitnu pomoć, ženu odvesti u bolnicu i više nije bilo nade za nje da se vrati na pozornicu, morala ići na operaciju. A pred nama je bilo još 14 dana festivala i 14 izvedbi Romea i Julije, ali smo uspjeli naći novu glumicu u Londonu koja je došla u roku 24 sata, spasiti predstavu, festival, sve odigrati do kraja kako treba. Evo, to su zaista bili nekakvi izazovi koje niko ne može predvidjeti. Onda nam je došla pandemija, evo sad nam je došao i rat u Ukrajini, stvarno nekakve stvari kakve čovjek ni u snu ne može poimati da se mogu dogoditi. Mi vam želimo zapravo samo da vam dođe publike, jako, jako puno publike i da imate lijepo vrijeme i da sve prođe kako ste planirali, zamislili. A moram vas pitati i kakvi su dojmovi glumaca koji dolaze iz Engleske, kako oni doživljavaju grad? Pa evo, mi smo isto tako na početku kad smo krenuli s ovom našom pričom 2014. godine, nismo bile sigurne da li ovaj taj koncept funkcionira, odnosno da li će ti glumci biti sretni što dolaze tu, kako ćemo to sve organizirati. Međutim, evo, zaista nemamo problema s glumcima, da pače kad vide gdje dolaze i kad uđu ponovno u tu tvrđavu o kojoj pričamo, jer to je naš kameni glob, tako joj mi volimo tepat, jednostavno su oduševljeni, pa onda i tako preporučuju svojim kolegama u Engleskoj, svi znaju, znači, za Midsummer Scene Festival i nemamo zaista problema sa pronalaskom glumaca i to su redom sve izvrsni glumci koji su završili akademije u Londonu, koji govore Šekspira izvorno. Dakle, nije jednostavno govoriti Šekspira, zato smo se odlučili za britanske glumce. To je isto kao naši ljudi ne razumiju, možda, u stvari kad se maknete iz Dubrovnika vidite da Držića ne razumije niko. Rijetko je. I onda ga oni izučavaju na akademijama, tako i Šekspira. Znači, mi uzimamo glumce koji zaista znaju izgovoriti tog Šekspira, koji ga osjećaju, tako da se dogodi jedna velika čarolija, jedna prekrasna čarolija na tom Lovrijencu. A doista je to uvijek čarobno, imali smo priliku više puta, evo, dragi gledatelji, biti uz vas, biti s vama. Neponovljiv je to događaj, pa tako vjerujem da će biti i ove godine. Evo, rekli smo deveta godina, ali osmo izdanje. Tako je, osmo izdanje, 21. lipnja je svečana premijera, trajimo sve do 5. srpnja, imamo u međuvremenu i Purplera, što je rekla Jelena, i koncert Antonije Pacek, imamo i koncert Lape Kaše, a imamo i ovdje u kazalištu Marina Držića, Hamlet, evidencija zločina jedne monarhije u režiji Livije Pandur, fantastična predstava, ako je niste pogledali, dragi gledatelji, pogledajte, s tim da će ona imati engleski titel i obzirom da je ta predstava pozvana na međunarodna gostovanja, mi smo jako sretni da ćemo je moći imati kao dio našeg festivala. Moram pitati, evo sad popustile su sve mjere, je li utoliko i lakše sve zajedno organizirati? Sigurno da jest. Nismo opterećeni. Onako je bilo ko će gdje sjedat, pa to gledalište, pa ne znate, pa kad neko kupi kartu odmah se blokiraju ulaznice do, pa se to treba iznova slagati. Dosta je tu stvari koje treba ispoštovati. Veliki je to stres i za organizatore i za same izvođače, stres vam je da vam se neko razboli, što ćete onda raditi, nemate duplu postavu ni glumaca, tako da ima tu puno, puno stvari koje treba napraviti unaprijed, dobro pripremiti, kad je dobro sve pripremljeno, onda nema zime. Eto, mi vam doista želimo sreću i nadamo se zapravo da ćemo svi zajedno uživati u Midsummer Scene Festivalu. Sve počinje, kao što smo rekli, 21. lipnja do 5. srpnja. Evo, puno hvala još jednom što ste bile gošće našeg programa. Hvala tebi, Ines, i očekujemo te na Lovrijencu. Hvala, Ines, i hvala Libertas televiziji na podršci i vidimo se opet. Eto, dragi naši gledatelji, vas ćemo pozvati da i dalje ostanete s nama. Vrlo brzo vam se vraćamo. Izložba pod nazivom Oporuka akademske slikarice Ivone Šimunović ovog utorka otvorena je u Sponzi i moćete je, ukoliko već niste, pogledati sve do 17. svibnja. Više o svemu reći će nam upravo autorica. Ivona, dobro nam došla. Hvala, Ines, i hvala na pozivu. Evo, dojmljiv način oporuka, odnosno naziv oporuka, da odmah to riješimo. Zašto oporuka?
Da, oporuka, ovako jedna vrlo snažna, moćna riječ, međutim ne želim da se krivo interpretira, svi znamo što je oporuka, oporuka je jedan jaki dokument kojim poručitelj raspolaže svoju imovinu u trenutku kada dolazi kraj. Međutim, ja sam oporuku, baš sad tu moćnu riječ, upotrijebila više onako metaforički, ne skroz, donekle, istina radi se o nasljeđivanju, ali o potpuno nekom drugom nasljeđivanju, dakle ne nasljeđivanih nekih materijalnih vrijednosti, fizičkih stvari, već drugih stvari. Ovo je zapravo nastavak na tvoju prethodnu izložbu i koliko sam uspjela vidjeti, zapravo sve je nastajalo u protekle 2 godine. Tako, evo sad sam se predstavila sa jednom novom serijom, novim ciklusom radova koji su nastali u protekle 2 godine. Naravno sve se veže jedno na drugo uz rascjepe stvarnosti kao i što je bio naziv prošle izložbe. Sad je došla oporuka. Predstavila sam se ovaj put u sponzi sa 21 radom, što većih, što manjih formata, sve su to ulja na platnu i 3 manja rada kombinirane tehnike na platnu koja sam predstavila 2018. godine na Vizuri Aperti. Eto, nekako mi se činilo da bi bilo zgodno, iako nisam u Dubrovniku ih izlagala, to su neki radovi, neki moji mali istraživanja i laboratoriji iz kojeg mi izlazi zapravo to moje cijelo slikarstvo. Evo, kao što smo mogli pročitati u predgovoru koje potpisuje Jelena Taminđija, zapravo puno toga je simbolično, pa tako i ta ljubičasta boja koja ima svoju simboliku, te otisci prstiju, sve nešto posjeća na žigove. Yes, što je zapravo oporuka? Oporuka je jedno putovanje, jedno žensko putovanje unutar sebe. Oporuka u ovom dijelu naziv izložbe kao oporuka, kao taj jaki dokument koji čak ima nekad i veću vrijednost u zakonu nasljeđivanja, predstavlja nasljeđivanje, ali ono nasljeđivanje koje mi prenosimo kroz sebe, kroz, mogu reći, žene kao nositeljice života, preko koljena na koljeno, kroz generacije, a radi se zapravo nekakvim nasljedstvima psihološkog karaktera, dakle s onim nekakvim traumama, bolima, radostima, tugama, bliskostima, što prenosimo na svoju djecu, zapravo što i nasljeđujemo, a i što prenosimo. To je jedno zapravo poniranje u sebe, super poniranje, upravo mi je taj termin jako bio blizak, super poniranje, super ponere na latinskom, što znači slaganje jedno na drugo, sloj na sloj. I zapravo na kraju se postavlja pitanje cijele te izložbe, tko smo, što smo, mi smo zapravo zbroj svega onoga što nam je prethodilo. I sad tu dolazimo i do mog slikarstva, to super poniranje mi je blisko s onim što ja radim na svojim platnima, a to su slojevi. Dakle, jedna moja slika ima bezbroj slojeva, bezbroj priča na priču, bezbroj života na život i onda dok ne dođem do nekakve konkretne stvarnosti, odnosno do gotovog rada. Evo, mogli se pročitati kako zapravo jest to nekakva ženska priča i kako su žene često puta u životu nekako prisiljene, pod navodnike, povući kočnicu, nešto pričekati. Naravno, ja to možda kao majka i najbolje znam, postoje nekakve stanke u životu i o tome upravo se i govori kroz sve te moje radove, to jest ženska priča. Postoje te stanke, ali postoje ona razdoblja kad želimo i rasti i napredovati, tako da je cijeli taj ciklus je možda predstavljen kroz sve te radove koji su predstavljeni sada u sponzi. Evo, u predgovoru se također spominje i hvaljena knjiga spisateljice Danijele Crljen. Mm-hmm. Evo, oni koji ne znaju, zapravo upravo ti potpisuješ naslovnu korice te knjige, pa onda jedna rečenica kaže da zapravo se i gradovi i ljudi razvijaju onoliko koliko mi dopustimo. Istina. Da, to je bila jedna lijepa suradnja, Danijela je moja prijateljica i ona je baš htjela tu sliku Claire de Lune sa zadnje izložbe Rascjepi stvarnosti i bila je uporna u tome i zaista sam zahvalna na tome. Drago mi je da upravo moja slika ukoričila jednu takvu priču, isto tako žensku, vrlo moćnu i jaku priču. Snažnu priču, apsolutno. Pozdravljamo Danijelu i putem ukoliko nas možda gleda. Evo, izložba je bila u utorak u sponzi. To je onaj trenutak kada zapravo je cijeli rad gotov, kada nekako možeš odahnuti nakon svega što je učinjeno. Međutim, je li to onaj dio kada iščekuješ kako će publika reagirati? Naravno, uvijek je to. Utorak je bio, mogu zaista reći da sam zahvalna i iznenađena koliko je bilo posjetitelja i koliko je bilo publike, s obzirom da je bio utorak, s obzirom da nije nekakvo ljetna špica i ljetno razdoblje i s obzirom da je padala kiša sad vremena
prije stvarno nisam očekivala, ali kad vidim toliki broj ljudi, toliki broj publike koji je došao vidjeti i podržati, ostaje mi, neću reći teret, ostaje mi možda jedna potvrda, ali i obaveza da i dalje nastavim raditi to što radim. Tako, ali doista izlažeš neki intimni dio sebe. Kako je onda nositi se, divno je kada su lijepi komentari, ali kako je nositi se možda i s nekakvim kritikama? Pa uvijek dobro. Otvorena sam za sve kritike i zato volim možda, ono najdraže su mi od kolega mojih i ti komentari. Da, izlažem sebe, ogoljavam se tu, međutim opet moram zadržati neku svoju privatnost, ne previše se ogoliti sa svim svojim pričama koje nosim i koje predstavljam na svim tim svojim platnima, tako da nekad nije ni lako. Jedva čekam da sve to prođe i da završi, a opet bit je svega toga da te slike komuniciraju sa publikom i da su u nekakvom odnosu stalno i bit je toga izlaganja, naravno. Stvaraš li zapravo onako kako dolazi inspiracija, kako nekako bilježiš svoje procese, faze života kroz koje prolaziš, ili ipak imaš i taj nekakav pritisak da je potrebno svako toliko obratiti se kroz nekakvu izložbu ipak publici? Pa gledajte, da, inspiracija. Nekad sam mislila da uopće to ne postoji, ali u biti postoji ta inspiracija. Inspiracija, i nedavno sam baš uhvatila jedan dobar citat, čak mislim da je od Picassa, inspiracija vas treba uhvatiti dok radite. Tako da je jako, jako bitan rad, da, konstantan rad. Inspiracija je onaj trenutak kada radite i kada prođe 5 sati, a mislite da je prošlo 5 minuta. To je oni trenuci kad ste potpuno u nečemu i tada se nastaju, mislim da tada nastaju neki radovi koji, ajde, koliko toliko mogu podnijeti nekakav kritički sud. Ali da, to je jedna konstanta, jedan rad. To je to. Nakon što 7 ciklus završi, pretpostavljam da i slijedi nekakva stanka dok čovjek ponovno ne krene u neku novu priču. Pa čak i ne, ja sad jedva čekam ući u studio i jedva čekam nešto novo napraviti. Međutim, dobro, sad moram malo uzeti stanku, ipak ova izložba seli u Zagreb u kasno ljeto, 3.9. je otvaranje u Zagrebačkoj galeriji Forum i zahvalila bi se na tome i na tom suradnji sa voditeljem galerije Forum, gospodinom Feđom Gavrilić, koji je bio tu utorak na otvaranju, tako da me veseli sada predstavljanje zagrebačkoj publici. A divno, znači izložba nastavlja putovati. Tako je, tako je. Odlično. Evo, Ivona, doista puno hvala što si bila naša gošća, uvijek si nam drago viđen gost i drago mi je zapravo da smo imali priliku ovaj put posvjedočiti i tvoj rad i drago mi je zapravo da su ove izložbe ponovno nakon nekakvom okruženju starog normalnog, je li tako? Tako je, tako. Hvala tebi, Ines, na poziv. Evo, iskoristit ću još priliku da se zahvalim svima koji su sudjelovali u ovom svemu, posebno kustosici same izložbe, Jeleni Tamiđi Donart, koja prati moj rad već par godina, mogu slobodno reći, koja čak prepoznaje u mome radu ono nešto što ja i sama ne znam prepoznati. Tehničkom postavu u Državnom arhivu Dubrovnik, gradu Dubrovniku, Orsatu Frankoviću na dizajnu kataloga, svima koji su podržali, koji su došli utorak u Sponzu, hvala im od srca. Doista vrijedan tim se skupio oko cijelog ovog projekta. Ivona, želimo ti svu sreću, pogotovo nakon što zagrebačka publika bude imala prilike vidjeti tvoj rad. I još ćemo jedan put iskoristiti priliku pa pozvati sve naše gledatelje da do 17. svibnja razgledaju izložbu u Sponzi. Tako je, evo, pozvala bi svih do 17. svibnja, kratko je 2 tjedna, ali eto, ako neko uspije, bilo bi mi jako drago. Još jednom puno hvala što si bila naša gošća. Hvala tebi. Dragi naši gledatelji, naravno hvala i vama što ste uz naš program, svakako ostanite i dalje. Dragi naši gledatelji, proletjelo nam je ovo prelijepo jutro u gradskoj kavani, odnosno ovdje u kazalištu Marina Držića, uz program Uživo. Nadam se da ste i vi jednako kao i mi uživali. U nastavku dana svakako budite uz naš informativni program. U emisiji Na dnevnoj bazi imat ćete priliku slušati o osnutku specijalne jedinice policije Grof prije 31 godinu i deblokade Dubrovnika, obilježava se dakle 30.
godišnjica od toga. Svakako budite i uz naše večernje emisije kao i uz filmsku večer na Libertas televiziji. Uz dobar film petak je idealan, sve počinje od 22:30. Sljedećeg tjedna, nažalost, nećemo se družiti zajedno u ponedjeljak jer ćete u programu Libertas televizije imati priliku pratiti izravan prijenos sjednice gradskog vijeća. Međutim, mi ćemo biti tu uz vas već od utorka pa do sljedećeg petka u dobro poznatom terminu od 9 sati do 10 sati ujutro. Naravno, vjerujemo da će nas poslužiti lijepo vrijeme pa da ćemo se moći družiti na otvorenom kraj našeg Marina Držića. No evo, prema svemu sudeći, danas negdje u poslijepodnevnim satima očekuje nas kiša. Hoće li nas pustiti za vikend? Toplo se nadamo da hoće, pa da će možda neki od vas moći napraviti i neku prvu banju. Naravno, uvijek je preporuka da budete uz program Libertas televizije, onaj dobro znani subotom, uz našu Katiju Guljelmović i Pjatance, uz emisije Večernja gaža, kao i uz naše DJ-e koji su uvijek tu za vas tijekom sati vikenda. Hvala još jednom što ste bili uz program emisije Pretežno vedro. Do sljedećeg tjedna, želimo vam ugodan vikend i lijep pozdrav!